večer, dragi ljudi. Hvala školskom zboru koji nas je uveo u tradicionalnu 14. božićnu priredbu za koju se pripremaju svi učenici, učitelji i djelatnici škole. Večeras smo se okupili kako bismo svečano obilježili božićno vrijeme u našoj školi i pokazali vam na čemu smo marljivo radili. Blagdanski duh možemo osjetiti, vidjeti, ali i dragoj osobi darovati. Za sve to treba nam malo vremena i ljubavi. Ove godine odlučili smo s vama, dragi gosti, podijeliti priču o stolu kroz projekt koji provodimo pod nazivom Svaki je za obe putovanje, čija je okosnica Tobašljanska krština. O stolu. Ja sam prošli tjedan na stolu zaboravio lektiru. Tragedija u 5 činova. Nije mi stol ostao baš u lijepom sjećanju. Večeras stol nije tragični junak. Večeras je on simbol okupljanja, zajedništva, blizine i dijeljenja. Uz razne pjesme, plesove, igrokazne slike, naši će nas učenici povesti na maštovito putovanje kulturom i običajima, prikazujući kako su hrana i obitelj povezani širom svijeta. Tijekom povijesti stol imao značajnu ulogu. Mjesto blagovanja u Isusovoj posljednjoj večeri, mjesto jednakosti u legendi o vitezovima okruglog stola, mjesto međusobnog razgovora o životu i danas kao mjesto gdje se susreću srca i priče naglašavajući važnost zajedništva. Za obiteljskim stolom moramo se znati i lijepo vladati. Koliko puta smo dobili upozorenje, ne marši vilicom, pospremi za sobom, ne pričaj punim ustima. Taj nas hod uči da ne živimo u neredu u kojem ništa nije važno, jer za stolom se zauzima mjesto, ali i daje mjesta. Napraviti mjesta drugomu znači poštivati sebe i druge. Neka ovo bude niz malih recepata koji će nas svojom pričom spojiti. Na početku priče dajemo riječ ravnateljici škole Anamariji Čubranić.
Poštovani i dragi gosti, kolege, kolegice, učenici, učenice, svi djelatnici škole, zadovoljstvo mi je biti danas ovdje. Ispunjena sam ponosom i radošću što vas vidim u ovolikom broju. Ovo je period godine u kojem se okupljamo, slavimo i zahvaljujemo na svemu što imamo. Na prijateljstvima, suradnji i podršci koju pružamo jedni drugima. Božić nas podsjeća na važnost zajedništva, ljubavi i solidarnosti. U svijetu koji se često čini ubrzanim i punim izazova, važno je imati priliku zaustaviti se na trenutak i cijeniti ono što imamo. A imajući našu djecu, imamo zaista puno. Zajedništvo nam u trenucima poput ovih omogućuje da podijelimo osmijehe i radost i s ponosom gledamo sve što smo postigli. Od početka ove školske godine dobili smo brojne vrijedne donacije koje su na različite načine oplemenile naš prostor i pridonijele odgojnom obrazovnom radu. Zahvaljujemo našim sumještanima koji su poželjeli ostati nepoznati javnosti na donaciji 2 zaslona za računalo, na novčanim sredstvima za LED ekran, kompletu klupa, stolica i stola za upotrebu u vanjskom prostoru, te svijeća kojima smo obilježili Dan Vukovara. Gospodinu Mariju Salobeku zahvaljujemo na donaciji stola za stolni tenis, koji je svakodnevno u funkciji. Obitelji Tozan na donaciji 530 knjiga na engleskom jeziku, te knjižnici Halubajska Zora na donaciji lektirnih dijela. Zahvaljujemo Kristini Dujmović na donaciji društvenih igara za produženi boravak. Web shopu Točno to na donaciji 4 uredske stolice i 4 tepiha. Narodnim novinama na novčanim sredstvima za uredski materijal. Ivici Brusiću na ispisu plakata, obradi fotografija i snimanju naše božićne priredbe. Mjesnom odboru Malinska Bogovići na materijalu za pečenje fritula, te ugostiteljskim objektima Kings Cafeu Malinska, Kavani Beleca i Vili Rovi za nagrade učenicima u natjecanju u pečenju fritula. Posebna zahvala našem načelniku i općini Malinska Dubašnica na trajnoj financijskoj podršci za sve naše potrebe, jer svima nam je zajednički isti cilj, a to je dobrobit naše djece. Načelniku smo pripremili jedan mali poklon koji je izradio jedan dio učenika naše učeničke zadruge. Zahvaljujem i svakome od vas, jer vaš je dolazak naša nagrada za trud, predanost i rad. Ove blagdanske dane neka obilježi mir, sreća i obiteljska toplina, a nadamo se da će nova godina donijeti još više prilika za zajednički rast i uspjeh. Želim svima sretan Božić i uspješnu novu godinu. A sada uživajmo u druženju ove večeri. Podržimo jedni druge i neka nas ovi blagdani podsjećaju na sve ono što je zaista važno. Hvala. Zahvaljujemo ravnateljici na lijepim riječima. Slijedi pjesma od Petra Graše, Fritula u izvedbi našeg vrijednog zbora. Pridružit ćemo se i učitelji i učiteljice.
Nakon ukusnih fritula za badnjak slijedi tradicionalno dubošnjansko jelo, šudlica. Igrokaz Štori od šudlic izvest će učenici dramske i plesne skupine. Provest će nas kroz neobično putovanje koje je nastalo prema slikovnici Legenda o šudlicama Ivice Brusića, poznatije kao Brujo. Zahvaljujemo mu na pomoći i podršci u stvaranju ove izvedbe. Jednom davno, i još prije toga, a vjerojatno i ranije, dogodilo se čudo. Ma zapravo više njih, ali ja ću vam pripovijedati o jednom. Ljeto već je bilo na samom odmaku. Dani bili su sve kraći i tmurni. Tih je dana kišilo bez prestanka. Puhalo je jako jugo, more bilo je nemirno, a su ribari vezali svoje barčice i nisu ribarili. A riba bila je hrana kojom su prehranjivali svoje obitelji. Ni Anton, koji je imao ženu Lucu i 5 djece, tih dana nije ulovio niti jednu ribu. 3 dana ništa nisu jeli. Nemoj poći na more, grdo je vrime, veli su vali, mogla bi ti dogoditi nasrića, ne dal Bog da se potopiš. Luce moja, če ne vidiš kako nas je mižerija dopada? Dica su lašna, ovi mitidri u man plaču i grintaju od gladi, a ovi stariji samo muču. Svi smo lašni, u kuću ni pokunit mesa ni ribe. Ne moramo napravo tako, moram tvoj, moram tja pača go za večeru. Ne hodi, Antone moj, ne hodi, more se jadi. Unatoč lošem vremenu, Anton je snažno zaveslao. Barkom se otisnuo od svog otoka i krenuo u podivljalo more, baciti mrežu i uloviti ribu kako bi prehranio svoju obitelj. Dok su se mještani zatvarali u svoje skromne kućice i sklanjali od kiše i vjetra koji je bio sve jači i jači, Luce je cijelo poslijepodne čekala svoga ribara da se vrati s mora. Pa da se vrne, mamko i bez ribe, samo neka se vrne živ i zdrav. Dragi Bože, vrni mi ga, čak ću ja sama zipedice ko se njemu ča pripeti. Tone nije se vratio. Pala je noć, svanuo je novi dan, i drugi, i treći, ali Anton nije se vratio kući. Ribari cijeloga otoka nekoliko su dana pretraživali more i obalu, ne bi li ga pronašli. Već su se bili pomirili s time da neće pronaći ikakav trag i da je Anton nestao u olujnom moru kad su na stijenama otoka pronašli ribarevo slomljeno veslo. Tražili su ga, ali Antonu ni traga, ni glasa. Prošlo je nekoliko tjedana. Luca se pomirila da je ostala sama s djecom. Bila je nedjelja. Mještani su se okupili na rivu i svatko je bacio cvijet u more
i pustio suzu za Antona. Oprostili su se tako od svog Antona. Za to vrijeme olujno more i silni vjetrovi otpuhivali su barku daleko, daleko sve do Afrike. Vjetar je barku razbio o stijene, a Antona su valovi nasukali na obalu. Pronašao ga je slonić. znatiželjnih slonova okupilo se oko promrzlog Antona u nesvijesti. Ča je ovo? Ča se dogodilo? Ča sam u nebo prišao? Dragi Bože, smiluj mi se. Za života nisam čuda grišim, dobar sam bio. Slonići su mu ispričali kako su ga pronašli i doveli u svoje selo, te ga tako spasili. Brižan sam ti ja. Doma me čeka žena i petero dice. Oni već misle da sigurno nisam živ. Lipa moja fameja. Ča bi rekao Frane da zna kad nisam? Mate mi neke verovat kad mu budem rekao ča mi se dogodilo. A Pere, ma kako ću se tornat doma? Slonovi kao da su razumjeli što im Anton govori i ponudili da ga na svojim leđima donesu doma. Putovali su tako 7 dana preko mora i gora, velikih šuma i dubokih rijeka, preko pustinja i stepa. 7. dan stigli su na Antonov otok Krk, u njegovo rodno mjesto. Kad je došao na placu, ljudi ga nisu prepoznali. Ljudi moji, to sam vam ja, Tone, vrnu sam se živ i zdrav. Frane, mate, Pere, če me ne poznajete? Nisam se odzdavno obritval, ma to sam vam ja, Tone. Zovite Lucu, hodite po nju, vrnu se njene ribare. Luce, Luce! Čaje! Prišao je tvoj ribar! Ne biste verovali, u jedan mah vetar me hitil u more. Ne znam ni kad, ni kako sam se našao vanka, na pesak. Otvorio sam oči. Zgor sebe sam vedal čuda, mećih surli si kih me teplil zrak. Oni su me škapulali. Najprvo sam mislio da sam u nebo prišao. Ma meni je dragi Bog mesto anđeli poslal sloniki. Thank
Domišljata Luce zamjesila je od brašna i vode tijesto i napravila male surle. Pozvala je cijelo mjesto. Svi su složno prionuli poslu i začas pripremili puno malih surli koje su potom skuhali i pojeli. Proširila po cijelom otoku. Prepričava se sve do današnjih dana. Vrijedne su poduke slonićima u znak zahvalnosti počele takaljati puno šurlica kako se ova slična štorija nikada ne bi zabila. Na izvrsnoj izvedbi. Slijedi predstavljanje kalendara za 2025. godinu. Autori su naši učenici od 1. do 8. razreda koji su se istakli u likovnim radovima. Nadahnuće za ovaj kalendar je ljubožanska gastronomija. O tome će nam više reći učiteljica Ivona Dundović-Ljutić, voditeljica ovog projekta. Kao što je naša simpatična voditeljica na početku večerašnjeg programa već istaknula, naziv našeg ovogodišnjeg projekta jest Svaki je zalogaj putovanje. I upravo hrana bila je tema kalendara koji su učenici pripremili za 2025. godinu. Stručni žiri u sastavu učitelja Predrag Znaor, učiteljice Ane Marije Šviderski-Jurinjak i učiteljice Anite Čemeljić-Karabajić odabrao je ponajbolje likovne radove učenika naše škole. Pa krenimo na putovanje. Naslovnu stranicu kalendara za 2025. godinu čine 4 likovna rada. Ja ću redom prozivati učenike, nagrađene učenike, a molim gospodina Nikolu Turčića iz tvrtke GPP Mikić, koja je ujedno i sponzor ovih kalendara, da uruči poklon pakete nagrađenim učenicima. Dakle, prvi rad na naslovnoj stranici je rad Kjare Vidović, pa molim Kjaru da dođe do nama. Čestitamo Kjari. Slijedi rad Mirjam Bardiš. A zatim rad Nike Peranovića. Naslovnicu krasi i rad Saja Lasaja. Saj nije s nama, pa će ga poklon paket dočekati u razredu. Blagdansko je vrijeme, krećemo sa siječnjom. U blagdanskom raspoloženju započeli smo i novu godinu.
To je rad Nike Miškovića. Veljaču nam je predstavila Vita Čutul. U ožujku na čajanku nas zove Marta Kirinčić. I došli smo do travnja, ponovno sjedamo za blagdanski stol, rad Karle Vučetić. Svibanj je zamirisao kaduljom, rad Ane Dolenec. Još nismo u punom zamahu turističkoj sezoni, još uvijek imamo malo vremena za zdrav, bogat ručak, lipanj i rad Leticije Turčić. Ali u srpnju nije tako, nemamo više vremena za zdravo kuhanje, za zdrave obroke, pa ćemo se zadovoljiti i brzom prehranom, kojim hot dogom, pomfrijem ili hamburgerom, Srpanj i Lucija Strilčić. August je 8. mjesec i nima niš slaje leko hitit jednu smok u usta. Rad Monike Prendivoj. Rujn i rujan donosi nam rujno vino. Rad Mirte Krstanović. Listopad je mjesec i vridni Dubašnjani i Dubašnjanke imaju pune ruke posla, a šarabi ulike pobirat. Petar Bajčić. Studeni je, proslavit ćemo Ača Drugoleho Martinje. Rina Karabajić. U blagdanskom smo ruhu započeli godinu i u blagdanskom ćemo ruhu završiti ovu godinu. Prosinac, rad Dore Šustić. Čestitam svim nagrađenim učenicima, zahvaljujem gospodine Nikoli Turčiću na uručenim poklonima i vrijeme za zajedničku fotografiju. Hvala učenicima, još jednom. Budući da je vrijeme darivanja i imamo nešto za vas, vama se zahvaljujem, vi možete na svoja mjesta. Monika, imaš li ti nešto za nas, odnosno za gospodina, neki poklon? Njima je jako lijepo ovdje, jel' tako? A sad možete na mjesto. Hvala vam lijepo. Nisam sigurna da je vama lijepo večeras s nama, da se radujete. Radujte se, narodi, veliki i mali zbor naše škole.
našem zboru. Pozivamo vas da podržite našu školu i kupite ovaj dječji kalendar. Sav prikupljeni iznos bit će usmjeren na potrebe škole i omogućit će našim učenicima još bolje uvjete za rast, učenje i igru. Na red stižu rasplesane grupe. Prvo na pozornicu dolazi naša vesela plesna skupina koja će izvesti svoj posebni ples uz omiljenu blagdansku pjesmu Jingle Bell Rock. Uživajte u njihovom nastupu. Nakon njih, plesni podij zauzet će plesna grupa učenika koji pohađaju izvanškolsku aktivnost. Podržimo sve velikim pljeskom. Jingle
plesačima na odličnoj izvedbi. Dragi gosti, roditelji, učenici i svi prisutni. Od srca zahvaljujemo što ste večeras bili s nama i svojom prisutnošću unijeli dodatnu toplinu u ovu blagdansku priredbu. Ponosni smo na sve sudionike programa koji su svojim trudom i kreativnošću unijeli pravi duh Božića u ovu večer. Zahvaljujemo i učiteljicama i učiteljima koji su uložili mnogo strpljenja, truda i ljubavi u svoj rad. Hvala i svim djelatnicima škole, našoj ravnateljici, općini i svima vama na ukazanoj podršci. Za sam kraj uživajmo uz pjesmu Božiće ljudi koji će izvesti zbor. Nakon pjesme pozivamo vas sve da se okupimo oko stola da zajedno proslavimo ovu svečanu večer. Usput zastanite uz štand učeničke zadruge Dub i ne zaboravite kupiti svoj primjerak kalendara. Želimo vama i vašoj obitelji blagoslovljene blagdane. Ja sam šal i put kapelice pa sam. Zna sam tu i ono stral, ke ga nisam ja poznal. Až tu se gre kad se rodi, až tu se gre kad se umre. Tu su svi dobre voji, tu su brati i sestre.